znamo u takvu ima. Pa ovdje nisla nije na mjestu. Ja sam ga pre dva sata rekao, molim te, proveri, on je na mjestu. Proverio sam da je na mjestu. Nisam jesu. Nisam siguran da idu proveri. Pa nisam da je ovdje da mi radit nisam na mjestu. Nisam na mjestu. Sam ja, nisam da ti se rekao. Ja, ne, ne, ti se kad se izjavo, ja ne mislim što ti se na mjestu.
Sve je okej.
ok, ciljamo na ovaj broj i pošalju poruku pa ću ja da se zovem da se zovem. Ok, mi sam je, ok, gledajte, mi sam je,